Raspeće i uskrsnuće. Događaj raspeća i uskrsnuća toliko su isprepleteni da se moraju objasniti zajedno jer jedno određuje drugo. To je otajstvo simbolizirano na zemlji u obredima Velikog petka i Uskrsa. Primijetili ste da ti dani nisu fiksni, već se mijenjaju iz godine u godinu. Padaju bilo gdje od zadnjeg tjedna ožujka do zadnjeg tjedna travnja. Dan se određuje na ovaj način. Prva nedjelja nakon punog mjeseca u ovnu slavi se kao Uskrs. Ovan počinje 21. ožujka i označava početak proljeća. Ovaj pomični datum mudrom čovjeku sugerira da potraži neko drugo tumačenje osim onoga koje mu je dato. Gledano sa zemlje, sunce se u svom sjevernom prolazu pojavljuje u proljeće tako da mu se putanja križa sa zamišljenom linijom koju se naziva ekvator. Mistici su primijetili da bi se ubrzo nakon ovog križanja cijela priroda počela dizati ili uskrsavati iz svog dugog zimskog sna. Stoga su zaključili da je ova promjena u prirodi u to doba godine izravno posljedica tog križanja, raspeća, kako bi čovjek mogao živjeti. Izniklo bilje osigurava hranu. Zato su vjerovali da je sin sigurno prolio svoju krv za vrijeme paše. Da su ti datumi označavali Isusovu smrt i uskrsnuće, bili bi fiksni kao i svi drugi povijesni događaji, ali to nije slučaj. Međutim, ovi datumi simboliziraju smrt i uskrsnuće Gospodina, ali ovaj Gospodin je vaša svijest o postojanju. Zabilježeno je da je dao svoj život da vi možete živjeti. Ja jesam došao da imate život i da ga imate u izobilju. Proljeće je doba godine kada milijuni sjemenki, koje su cijele zime mrtve ležale zakopane u zemlji, iznenada izviru u vidljivost, da bi čovjek mogao živjeti, prehraniti se. Kako je mistična drama Kristovog raspeća i uskrsnuća najsličnija ovoj godišnjoj promjeni, Uskrs se slavi u to proljetno doba godine, ali se zapravo odvija u svakom trenutku. Biće koje je razapeto je naša svjesnost o postojanju. Križ je vaša predodžba o sebi. Uskrsnuće je uzdizanje u vidljivost ove koncepcije vas samih. Ne samo da je daleko od toga da bude dan žalosti, Veliki petak bi trebao biti dan radosti, jer ne može biti uskrsnuća bez raspeća. Ono što treba uskrsnuti u vašem slučaju je ono što želite biti. Da biste to učinili, morate osjećati ispunjenje želje. Morate osjetiti ja jesam to, jer ja jesam je uskrsnuće i život. Da ja jesam, vaša svjesnost o postojanju, je moć koja uskrsava i oživljava ono čega ste svjesni da postoji. Dvojica će se dogovoriti oko diranja bilo čega i ja ću to uspostaviti na zemlji. Dva koje se slažu ste vi, vaša svijest i osjećaj imanja željene stvari, ono što ste odlučili biti, tako što ste toga postali svjesni da ja jesam to. Kada je ovaj dogovor postignut, razapinjanje je dovršeno. Dva su se prekrižila ili razapela. Ja jesam i ono, željena stvar, su se pridružili. Ja jesam je sada pribijen za oblik toga. Čavao koji vas veže na križu je čavao osjećaja. Mistični brak sada je sklopljen i rezultat će biti rođenje djeteta ili uskrsnuće sina koji svjedoči o svom ocu. Svjesnost je vezana za ono čega je svjesna da postoji. Ono što je izraženo, manifestirano, u svijet je dijete koje potvrđuje ovu zajednicu. Onog dana kada prestanete biti svjesni da ste ono čega ste sada svjesni da jeste, tog dana će vaše dijete, to jest izraz, manifestacija, umrijeti i vratiti se svom ocu, bezličnoj, bezobličnoj svjesnosti.
Svi su izrazi, manifestacije, rezultat takvih mističnih brakova. Dakle, svećenici su u pravu kada kažu da su svi pravi brakovi sklopljeni na nebu i mogu se razvrgnuti samo na nebu. Ali dopustite mi da pojasnim ovu izjavu govoreći vam da nebo nije lokalitet, to je stanje svijesti gore u glavi. Kraljevstvo je nebesko u vama. Na nebu, svijesti, Boga dodiruje ono čega je svjestan da postoji. Tko me je dotaknuo? Jer vidim da je vrlina izašla iz mene. Marko 5:30. U trenutku kada se ovaj dodir, osjećaj, dogodi, događa se uskrsnuće ili izlazak iz mene u vidljivost. Onog dana kada čovjek osjeti ja jesam slobodan, ja jesam bogat, ja jesam jak, Bog, ja jesam, bude dirnut ovim kvalitetama ili vrlinama, a rezultati takvog dodira vidjet će se u rađanju ili uskrsnuću, kvaliteta koje se osjećaju. Jer čovjek mora imati vidljivu potvrdu svega čega je svjestan da postoji. Sada je jasno zašto su čovjek ili manifestacija uvijek stvoreni na sliku Božju. Vaša svjesnost predočava i odslikava sve ono čega ste svjesni da postojite. Ja jesam, je Gospodin i osim mene nema drugog Boga. Ja jesam, je uskrsnuće i život.